pošto smo dobili materijal na dopis od udruge zaboravljenih branitelja gospodina Drage Grbavca, ali su nam se javili i drugi branitelji, odnosno iz drugih udruga, kakav je vaš stav i zašto su podignute optužbe protiv zaboravljenih branitelja zbog prosvjeda i to samo u Zapadno-Hercegovačkoj županiji, dok su i diljem BiH organizirani slični prosvjedi i nigdje nisu podignute optužbe. Evo, ja bi podijela jednu inicijativu što sam spominjala i na prethodnoj sjednici, inicijativu za dopunu zakona o prostornom uređenju gradnji, dodatak pravilnika o uklanjanju arhitektonskih barijera. Obrazloženje te inicijative, zakon o uklanjanju arhitektonskih barijera je obvezujući za sve pravne subjekte službene novine federacije 47/09, s obzirom da je zakon koji je sadržavao ovaj pravilnik prestao važiti Narodne novine Zapadno-Hercegovačke županije 7/14, tražimo da se trenutačno važeći zakon o prostornom uređenju i gradnji dopuni pravilnikom o ukidanju arhitektonskih barijera. Ovo je izuzetne važnosti za sve osobe smanjene pokretljivosti pri zadovoljavanju njihovih osnovnih životnih, radnih i drugih potreba. Evo, vjerujem da ćete i vi prepoznati važnost ove inicijative, da će biti usvojena. Zahvaljujem zastupnice Lovrić.